stare bosanske kuće. Građevine koje karakteriše specifičan arhitektonski stil koji se godinama formirao na ovim prostorima. Simbol su gostoprimstva i topline. Prošlost je tu ostavila najljepše uspomene. Majčine tople ruke, očeve mudre besjede, djetinjstvo u graji djece. Mahale popločane kaldrmom, komšiluk bez kojeg se ne može popiti kafa, porodica savijena ispod kuće na četiri vode. Odavno nema majčine sofre, ni starih očeva, uspomene ostaju. Jedna bosanska kuća iz ranih 1900-ih sačuvana je u Donjevakovu. Smještena u Donjevakovskom sokaku, u avliji, ambijentu koji odmara svaku dušu. Svoja vrata uz nesebičnu dobrodošlicu otvorio nam je Dževad Balagija i pokazao nam svoju staru porodičnu kuću porodice Balagija. Ja ne znam tačan podatak kada je kuća sagrađena, ali sam čuo, a ja pretpostavljam da je to postoji u gruntu u Bugojno, da je kuća, zemlja kupljena i da je kuća sagrađena početkom 20. vijeka. Znači u periodu 900-903. Ali nisam 100% siguran da je to tačno. Ja, kuća je napravljena od strane moga djeda Ibrahima, koji je po povratku sa školovanja iz Istanbula, završio je medresu, doveo je jednu Turkinju i napravio tu kuću. Dobio sa njom jednu čerku, ona je nažalost umrla i on je se ponovno ženio sa Kurdegovićkom iz Gornjeg Vakfa i dobio je i sa njom nekoliko djece, ne znam tačno koliko. I onda je ta žena njegova ponovo umrla, nažalost. I onda je došla treća, to je moja nena, i ona isto Kurdegovićka. Pretpostavljam da je rodica bila ovdje. I 30. godina prošlog vijeka moj djede Ibrahim je umro. Ostavio za sobom tako relativno mladu udovicu sa četiri sina. I onda su familije donijeli odluku da napuste Vakuf, da odu u Sarajevo, da idu u sinovi na školovanje, a ova kuća je izdata pod Kiriju. I u tome je došao drugi svjetski rat. Sva ta dešavanja, iza rata nena je se vratila ovdje sa jednim namiđom Mahmutom, a moj otac je kao učitelj išao po Bosni i radio je u srednjoj Bosni kao učitelj Mahmutom. I 65-66 mi smo se vratili ovdje u ovu, na ovaj posjed, gdje smo izgradili još jednu. To je bilo to. Međutim, da li u tom periodu kuća bila uslovna za življenje? Naravno. Naravno. Kuće se stalno živjelo. Stalno. Do. To bi sad morao da se prisjetim. Do 74. godine. Kad je umro moj amidža. I od tada se u kući nije živjelo. Kuća je polagano propadala, nije se održavala, onda je došao ovaj zadnji rat, nastradala je u pošteti. Poštećen je bio krov kad je bila ona eksplozija na mostu. To je bilo negdje 92. ne znam datum. U aprilu. U aprilu, jeste. I onda je cijelo vrijeme kuća kisla, znači 3-4 godine kisla. Pa iza rata još godinu dvije dana i onda sam se odlučio da je malo saniram, da je pokrijem, da ne bi dalje propadala. I prilikom sanacije sam otkrio da je krov totalno otišao, da je ova
znači ove grede između prizemlja i prvog sprata, da su dobro propale, da to više nije bilo uslovno za život. I onda sam morao malo više da uložim nego što sam bio planirao. I eto, ja sam to popravio koliko sam mogao, tako da ona sad stoji. I da se sada može živjeti u prizemlju, u toj kući ja vrlo često ljeti spavam u prizemlju jer je jako ugodno. To je kamena kuća sa debelim zidovima, dobro izolirana, dakle izuzetno ugodno za živjeti i pogotovo ljeti. Kako je situacija na gornjem spratu? Ja, gornji dio kuće je dakle građen od dizme, koja je, znači, zbog vlage djelimično propala, djelimično je sačuvana. To bi trebalo stvari da se sanira. Ja sam to ovako zaštitio, ali za jedno generalno saniranje trebao bi da se nađe majstor imao sredstva, a da se to sredi. A zamuku bi se možda moglo i pod ovakvim, u ovakvom stanju prilagoditi za život. Mislim da bi to ovako, ali nema ko tu da živi, jer jednostavno nije, nažalost, to je objektivna situacija. Nebo nad Donjim Bakufom. Stoljećima su posmatrali krovovi starih bosanskih kuća, prekrivenih drvenom šindrom. U ljetnim danima miris hadžibega širio se avlijama. Balagina porodična kuća u Donjem Bakufu preko 120 godina svjedok je nekog drugog vremena. Uspomene. Drveni prozori, demiri, stari basamci. Podsjetnici su koji nam iznova šalju poruku da oduvijek na ovim prostorima živimo. Neka nam ova bosanska kuća u našem gradu bude svijetli svetionik koji će nas svojim sjajem usmjeravati prema našoj bogatoj prošlosti koju moramo sačuvati od zaborava.